Hvala lijepo. Još jednom lijep pozdrav svima. Evo, na kraju turneje koju smo danas zapravo i završili na samom jugu, na prevlaci, nakon startne pozicije, dakle, s Dunava, s istoka i iz Iloka, pa preko sjevera, Međimurja, Zagorja, sve do Istre, na zapadu, kroz cijelu Dalmaciju, dakle, do krajnje točke na prevlaci. Danas, evo, ponovno u povratku preko opuzena Šibenika, evo, konačno u Zagrebu. I otprilike sa sutrašnjim događajem u Gudovcu ćemo otprilike završiti u nacionalnu turneju gdje ću se ja osobno s ekipom vratiti na istok. Ali ono što su dojmovi po cijeloj Hrvatskoj jeste jedna lijepa emocija topline, energije hrvatskog običnog čovjeka koji svojim trudom, radom, znojem se trudi stvoriti egzistenciju za sebe, svoju obitelj, ali za sve nas kupa gledajući nas i obuhvaćajući nas pod pojmom domovina. Ono što je pitanje ovih dana, svih ovih dana, danas kulminiralo s pitanjima novinara, ali evo dijelom se Igor, gospodin Peternel, toga dotaknuo, pitaju šta je razlika između domovinskog pokreta i ostalih. Razlika je jedna vrlo jednostavna. Razlika je što smo mi svoji, što je domovinski pokret svoj, što je domovinski pokret pokret hrvatskog naroda i što ne služimo interesima ni Brisela, ni Amerike, niti Ursule von der Leyen poput Andreja Plenkovića, nego služimo interesima isključivo hrvatskog običnog čovjeka i to je jedino čemu smo do sad bili i čemu ćemo ostati vjerni. Da je tome tako, govorio sam cijelu ovu turneju o našim listama, nositeljima koje su sastavljene od ne samo hrvatskih branitelja, nego od heroja Domovinskog rata i to u jednom velikoj brojci gdje je domovinski pokret iscrtava jedan rukopis kakav je trebao biti davno iscrtan prije 30 godina i odgovornost za upravljanje državom povjeriti onima koji su bili voljni riskirati živote i dijelove tijela za tu istu domovinu i to je ono što nas u suštini iskreno razlikuje od svih drugih. Ovdje smo došli u 6. izbornu jedinicu kako bi dali podršku našem Igoru Peternelu, svim ljudima, našim članovima i našim koalicijskim partnerima, agramerima i stranci Pravo i Pravda koje su na listama sa nama. Jel imamo nekog iz DHSS-a? I našim prijateljima iz platforme DHSS koji su sa nama, kako bi polučili prije svega što je moguće bolji rezultat, a onda naravno sa tim snažnim imenima i s tim što domovinski pokret je bili zalog promjenama koje su Hrvatskoj nužne kako bi počeli u konačnici vrednovati vlastito znanje, znanje hrvatskog čovjeka, trud hrvatskog čovjeka, znoj hrvatskog čovjeka i jednostavno stvorili državu koja će biti po mjeri prije svega hrvatskog čovjeka na svakom pedlju naše domovine. Naš je plan i poruka za to vrlo jednostavna, pitanje koje odašiljemo svima, koje se svako treba postaviti je pitanje volimo li mi svoju djecu. Ukoliko je odgovor potvrdan, onda je domovinski pokret stranka za vas, jer domovinski pokret Hrvatsku kani ostaviti našoj djeci, a ne nikakvoj tuđoj djeci. Hvala lijepo.